šta urati sa kurbanskom kožicom i možemo li je koristiti. Generalno gledajući, čovjek od svog kurbana ne smije ništa prodati. To je najbitnije da zapamtimo, a od svih dijelova kurbana čovjek se može okoristiti na način jednostavno eh, shodno vrsti dijela kurbana. Tako da kožicu čovjek može donirati, može je nekom je dati, pa makar je taj neko poslije prodao. Bitno je da njen prvi vlasnik, čovjek je zaklao kurban, ima kožicu. On je ne može prodati. Ali da je on nekom je pokloni, dadni, mi imamo sada nekada i bude na državnom nivou organizirano prikupljanje kožica od strane institucije islamske zajednice i nima nikakve smetnje, čovjek daje svoju kožicu za instituciju, a nakon toga oni to prodaju kožarama, imaju od toga, hajde da kažemo, i neki novčani povrat, što je i lijepa i pohvalna stvar, bolje nego da se to baca po nekim deponijama i tako dalje. Tako da, znači, kad su u pitanju kožice od kurbana, čovjek je može zadržati za sebe, može je uštaviti, može je koristiti, može od nje napraviti mješinu i tako dalje. Znači, znači to je kurban, halal životinja i samim tim i njena koža je halal i čista. Njena koža je halal i čista. E sada, znači košcu ne smijemo prodati, iako je bio dio učenaka koji je kazao ako i prodamo košcu, te pare ćemo dati u sadaku, ali bolje da se to ne radi, su ili ćemo nekome donirati, on je može poslije toga prodati, bitno je da mi to ne radimo. Tako da košcu možemo zadržati za sebe, iskoristi u nešto što je dopušteno i dozvoljeno, da li ćemo to iskoristiti, nekada ljudi napravi od toga neku seđadu na koju klanjaju, nekada neko napravi neku mješinu i tako dalje, u svakom slučaju to je dozvoljeno da se čovjek okoristi kožicom svoga kurbana, a isto tako može je donirati nekome besplatno, a taj kome se donira može je prodati.